Veliki pozdrav svima! U ovom videu ću vam pokazati nevjerojatne brojke kad je Bitcoin u pitanju, brojke koje možda vi ne znate i bilo bi dobro da ih saznate. Zato je tema ovog videa Bitcoin, zato ćete ostati ovdje do kraja, neću vas zadržavati dugo, bacamo se odmah na temu. Pokazao sam dvije brojke, vjerojatno možda vam je čak i poznata ova prva brojka, 19.268.800, to je brojka Bitcoina sadašnjim podacima koliko imamo u cirkulaciji bitcoina ukupno. Do 21 milijun se još treba izmajnati i za to će nam biti potrebno još sto i nešto godina, moja neka pretpostavke da ja do tada neću biti živ mislim da nećete biti ni vi tako da to nam je za ovu priču malo manje bitno. Ono što želim istaknuti prije ovoga ovdje je podatak da je nekoliko milijuna bitcoina zagubljeno u ovih više od 10 godina kriva slanja, krive transakcije, krivi voleti, neznanje, zapaljeni, pokvareni, laptopi, požari, poplave i tako dalje. Uglavnom, procjena je da je od ovih 19, 268 i 800 da par miliona fali koji su otišli u nepovrat i nikad ih neće biti moguće oporaviti. Međutim, ova brojka mi je fascinantna i ova brojka nam otkriva koliko ljudi zaista još uvijek nisu informirani i koliko su ljudi opušteni, koliko ljudi zaista misle da će cijeli taj progres, cijeli taj proces trajati godinama, godinama, godinama kao da nisu svjesni što se ovdje skriva, a znate što se skriva. Sve mjenjačnice svijeta kad se zbroje, od Binance-a koji je najveći do neke tamo 500 i neke koja je najmanja. Kad zbroje sve svoje bitcoine koji, koji stoje na mjenjažnicama, znači bitcoine koji su korisnici stavili tamo i žele s njima trgovati. Samo 2.139.098 u ovom trenutku je bitcoina dostupno da ga bilo tko poželi kupiti. Neka institucija, korporacija, banka država nema ga više od ovoga.